Ćao! Ja sam Aleksandra i danas ću vam pokazati kako napraviti tisto za picu. Da bismo usavršili nešto, trebamo uvijek da naučimo svaki korak. U ovom videu ću vam pokazati kako usavršiti taj prvi korak u pravljenju pice, a to je tisto. Za dvije pice vam je potrebno 320 g brašna tipa 0, 190 g vode, 2 g suhog kvasca, 5 g soli. Pomiješajte zajedno brašno, vodu i kvasac i na kraju dodajte sol. Mijesite dobrih 5 do 10 minuta. Tajna dobrog tijesta je malo kvasca, duži period dizanja tijesta. To znači da što manje kvasca stavite i što više tijesto ostavite da vam dolazi, to bolje. Slobodno stavite tijesto na radni sto gdje možete lakše da ga mijesite. Ako tijesto kratko mijesite, gluten se neće moći razraditi i tijesto neće biti tako razabrano. Kada završite da mijesite, tijesto ne smije da je isprekidano, već mora da izgleda kao guma, lijepo, elastično i razabrano. Ovdje imamo dvije mogućnosti. Ostavite tijesto da nadođe na sobnoj temperaturi oko 2 sata i zatim ga preko noći ostavite u frižideru. Sljedeći dan izvadite tijesto, podijelite ga na dva dijela i ostavite na sobnoj temperaturi da nadođe nekih 4 do 6 sata. Druga mogućnost je da zamijesite tijesto, podijelite ga na dva dijela i ostavite na sobnoj temperaturi oko 4 sata do pravljenja pice. Ovdje možete da vidite lijevo tijesto koje sam danas zamijesila, a desno tijesto koje sam sinoć zamijesila i ostavila preko noći u frižideru. Mi ćemo da napravimo najobičniju picu margaritu sa obje vrste tijesta. Kada je tijesto lijepo nadošlo, pospite radnu površinu i oblikujte tijesto u krug, idući od jednog ruba na drugi, ostavljajući rubove malo deblje. Ostavite razvučeno tijesto na površinu za pečenje i namažite sa suh s paradajzom. Kod nas je navika da se na picu stavlja kečap, što je potpuno pogrešno, jer kečap tako pokvari okus prave pice i daje joj kiselkast miris. Zatim picu pospite sa mozarelom. Možete da stavite i svježu mozarelu, ali ako je ona previše vodena i tijesto će da vam postane vlažno, a to ne bi smjelo da se dogodi. Zagrijte prethodno pečnicu na 250 stepeni oko pola sata i pecite picu nekih 8 do 10 minuta. I konačno, naša pica je spremna, lijepo pečena i mekana unutra, hrskava izvana. Jednom kad naučite sve o bazi, to jest tijestu, ostali konaci i ostale varijacije različitih ukusa su potpuno jednostavni. Ovdje možete da vidite prvu picu, to jest ono tijesto koje smo zamijesili jutros, isti dan ispekli. Pica je lijepo pečena i mekana unutra, a okolo je hrskava. Ovdje možete da vidite drugu picu, to jest picu od onoga tijesta koje smo zamijesili sinoć i ostavili u frižideru da prenoći. Ova pica je također mekana unutra i hrskava okolo. Tijesto je malo više dignuto i izgleda kao da ima malo veći volumen. Oba tijesta su dobra. Od vas sada zavisi kada vam je lakše da zamijesite picu. Naveče pa da ostavite da odstoji do sutra ili isti dan kada ćete je spremati. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube-u. I na kraju, naravno, buon appetito!